Natječaj za zapošljavanje pripravnika grad Dubrovnik ponovno je pokrenuo 2017. godine i pokazao se kao pun pogodak. Povećali smo naknade korisnicima, odnosno pripravnicima sa 2,5 na 2.800 mjesečno, što je zapravo stvarno polučilo jedan veliki uspjeh i ovom prigodom mogu i zahvaliti zapravo korisnicima tih potpora, jer mi smo skoro pa iznenađeni, iako uvijek može i bolje i više, ali smo iznenađeni zapravo kako je dobar odaziv. Grad, ističe Miljanić, financira otprilike 16 do 18 pripravnika svaki mjesec, a poduzetnicima je resorni pročelnik uputio veliku pohvalu. Da oni ne koriste tu potporu kao samu potporu i da je to zapravo taj neto iznos koji plaću tim pripravnicima, već ti pripravnici imaju znatno veće iznose plaća i to nam je drago da i na taj način doprinosimo i da tim pripravnicima omogućujemo da steknu prijeko potrebne vještine i stručnu praksu, odnosno znanje kroz godinu dana, jer mi je to praktički ulaznica za bilo koji dalje posao. Prijaviti se mogu svi mladi s područja grada koji su završili fakultet, ali nemaju prethodnog radnog iskustva unutar stručne spreme. To se ne odnosi ni na jedinice lokalne samouprave, ni na trgovačka društva u vlasništvu grada, ni na javne ustanove, znači odnosi se čisto na gospodarstvo, odnosno tako ga nazvat privatni sektor. Ovakvi natječaji nisu jedini način poticanja poduzetništva koji provodi grad Dubrovnik. Imamo i potpore za tradicijski obrt, imamo potpore ženskom poduzetništvu, to je također iz godine u godinu sve zanimljivije. Sa tim ženskim poduzetništvom smo krenuli prije 2 godine, znači ovo će biti 3. godina. Žene su se stvarno afirmirale, sve su bolje i bolje što se tiče i prijave i lepeze svih djelatnosti koje rade. I evo, ja se nadam da će i ove godine, jer nam se ne mogu prijaviti one od 2019. ali da će ove godine se naći 20 novih poduzetnica sa još boljim programima i svime, i kažem, mi smo ponosni na to da barem tako simbolično im pomažemo. Inače, što se tiče natječaja za zapošljavanje pripravnika, pročelnik je najavio i mogućnost povećanja iznosa. Detalji za prijavu mogu se pronaći na stranicama grada Dubrovnika, točnije Upravnog odjela za turizam, gospodarstvo i more.